Ahmed Hurtić, član teniskog kluba Zmaj od Bosne iz Tuzle, državni je prvak do 12 i 14 godina i reprezentativac Bosne i Hercegovine. Iz godine u godinu pravi odlične rezultate, a nedavno je boravio u Turskoj, gdje je stigao do polufinala u kategoriji do 16 godina. S Ahmedom radi trener Faruk Bakalović. Bili smo na jednom jakom prestižnom turniru u Istanbulu koji se održava već dugi niz godina. Konkurencija je 64 igrača. On je igrao polufinale i zadovoljan sam tim uspjehom i nadam se da će i u budućnosti na predstojećim turnirima ponoviti takav uspjeh, a i čak i bolje odigrati. Evo, vi ste nalazi također sigurno najpoznatiji u akademiji kod Patrika Muratoglu, a kako je tamo biti, kako je raditi u takvom kampu? A uslovi su vrhunski za trening, sve potrebno što je mladom sportistu potrebno za uspjeh, tu se nalazi, tako da vjerovatno i sada jest najbolja akademija na svijetu i lijepo je raditi u takvim uslovima. Šta dalje planirate? Pa, poslije ovog sad imamo isto jedan veoma jak turnir u Sarajevu, koji je prva kategorija i nadam se dobrom rezultatu, da će nastaviti ovako trenirati prvenstveno i da će nastaviti igrati dobre turnire i to je to. Ahmed Hurtić se trenutno nalazi u teniskoj akademiji Patrika Muratoglu u Francuskoj, u kojoj kaže da ima odlične uslove za dalji napredak. Uslovi su najbolji na svijetu, pošto je to najbolja akademija. Ima mnogo dobrih igrača koji su svjetske klase. Igrati u Turskoj je bilo jako lijepo, to što sam stigao do polfinala, bio mi je jako drago, pošto dugo nisam odigrao tako dobar turnir. I izgubio sam jako jednog vrlo dobrog igrača. Ahmed u narednom periodu ima nastup u Sarajevu, nakon toga slijedi kratka pauza i zasluženi odmor. Po načinu kako trenira, od ovog mladog momka u narednom periodu možemo očekivati samo još bolje rezultate.